Poštovani predsjedavajući, dame i gospodo. Nalazimo se u predizborno vrijeme i želim s ovog mjesta upozoriti na sljedeće činjenice. Službeno u RH, bar po zadnjim izborima imamo 3,7 milijuna glasača, što jednostavno nije moguće i nije točno. Pokazat ću i ukazat ću kroz jednu jednostavnu računicu da to se mora korigirati ukoliko želimo da RH, odnosno da ishodi izbornih procesa u RH budu korektni i u skladu sa voljom naroda. Imamo 4.141.000 zdravstveno osiguranih osoba u RH i to su svi oni koji žive u RH. Od tog broja oduzmite 20% ljudi maloljetnih, što je prosjek u zemljama EU. Znači dobit ćemo ukupni broj punoljetnih osoba 3.313.000 i nešto. Taj broj punoljetnih osoba već je značajno manji od zvaničnog broja birača u RH. Koga mi lažemo? Ja moram upotrijebiti riječ lažemo. Ponavljam, broj punoljetnih osoba u RH je 3.313.000 i nešto, što je manje već od zvaničnog broja birača na zadnjim izborima. Od tog broja treba oduzeti i minimalno 250.000 fiktivnog stanovništva, lažnih glasača u RH. Već čitav niz puta sam upozorio na tu činjenicu i molim da se ovaj put svi skupa zamislimo nad tom činjenicom. Na taj način dobit ćemo 3.063.000 glasača. Pazite, 3.063.000 glasača je realan broj koji može izaći na predsjedničkim izborima u RH. Ok, dodajmo 155.000 ljudi iz dijaspore kojima ne treba nikad ni pomisliti oduzeti pravo glasa, i dobit ćemo konačni broj 3.218.222 glasača. Jednostavna računica zbroji i oduzmi. Činjenice, ništa više, nema politikanstva nikakva. Znači ovaj broj 3.218.222 birača su naša realnost i to je broj koji je manji za skoro pola milijuna glasača od zvaničnog broja glasača u RH. Zastrašujuća je činjenica da s ovolikim brojem mi varamo vlastiti narod. Zakon o prebivalištu u RH jasno definira obvezu policije, odnosno konkretno načelnika policijskih uprava u RH, koje su dužne izvršiti provjeru i u skladu sa činjeničnim stanjem otkloniti sve one građane koji nisu stvarni građani RH. O toj obavezi i svim obvezima koji proizlaze iz zakona koji definiraju izborne procese u RH šuti policija hrvatska. Ali šuti i DORH. Gospodo iz DORH-a, reagirajte, krajnje je vrijeme. Smijenite sve načelnike policijskih uprava koji ne rade svoj posao. Ali ti načelnici policijskih uprava su dobili usmenim nalogom od svojih nadređenih da taj proces prekinu koji sam ja započeo dok sam bio ministar. Ljudi moji, ovo je stvar volje, političke volje da se vara na izborima u RH. S tom praksom moramo prekinuti. Pod hitno, počevši od ovih izbora. Obratit ću se i DIP-u, obratit ću se i Koordinaciji za sustav domovinske sigurnosti koju vodi naš ministar, general u Domovinskom ratu i siguran sam da ni on niti bilo koji branitelj ovdje, uključujući našeg ministra obrane, nije se borio za takvu Hrvatsku u kojoj će se varati vlastiti narod i to kada i gdje? Na izborima. Nemojmo to raditi. Prestanimo s tom praksom. Gospodo, izborni proces u RH je ugrožen zbog nevjerodostojnog popisa birača.
Toga moramo biti svjesni, to mora prestati. Koliko god zvučalo otrcano, pozivam institucije RH da napokon odrade svoj posao. Hvala. Hvala lijepo.